Znači kada smo došli, nismo mogli isplatiti plaće u gradskoj upravi, u gradskim poduzećima, u gradskim vrtićima, 6000 zaposlenih samo u gradskim vrtićima. Toliko nije bilo novca na račun, niti za plaće. I vadimo se iz te situacije, ponovit ću još jedno ono što sam rekao na zadnjoj skupštini. Samo u ovih 10 mjeseci smo 800 milijuna kuna vratili duga države. Stabiliziramo financije, odgovorno smo proračun napravili za ovu godinu i unatoč svim rezovima u proračunu nismo smanjivali na socijali, na zdravstvu i na obrazovanje. E sad, naravno kada ovakva odluka je donesena Visokog upravnog suda, razlika koja će nastajati za mjesec dana u proračunu će biti 40 milijuna kuna mjesečno, i da, to je vrijednost jednog novog dječjeg vrtića. 15 puta je više potrošeno na mjeru roditelji u zadnjih 5 godina nego na izgradnju dječjeg vrtića. Znači, to smo u začaranom krugu, kaže se, ne možemo to revidirati jer nemamo dječjeg vrtića. Nećemo nikad imati to da revidirati. U svakom slučaju, mi nećemo ni milimetra odustati od naše politike da u ovom mandatu osiguramo dovoljno dječjih vrtića za sve, jer smatram da to jest pravo djece da idu u dječji vrtić.